Ceremonija otvaranja Dubrovačkih ljetnih igara premješta se s prostora ispred Luže i crkve Svetog Vlaha u staru gradsku luku. Biti će to prvi puta da se svečanost koju svi Dubrovčani iščekuju svakog 10. srpnja u godini neće održati na jednoj od najljepših otvorenih dubrovačkih pozornica oko Orlandovog stupa. Koronavirus nas je natjerao da izađemo iz granica i stečenih navika. Htjeli ne htjeli, promjene su nas stigle. A i Dubrovačke ljetne igre morale su se prilagoditi situaciji. Razgovarali smo s ravnateljicom igara Ivanom Medo Bogdanović, koja nam je objasnila kako će izgledati ovogodišnje otvorenje, ali i same 71. Dubrovačke ljetne igre. 71. Dubrovačke ljetne igre uskoro nam počinju, pune promjena i iznenađenja. Za početak recite nam kako ste došli do ideje da otvorenje bude tu na Peskariji i kako mislite to izvesti? U onom potpunom lockdownu, kad su stvari svi nekako mislili, počeli su se otkazivati olimpijske igre i slične velike manifestacije, pa smo i mi mislili ko zna što će biti s igrama. Nazvala me naša intendantica Dora i rekla da ima neku ideju, da se nada da ću se složiti s tim, da bi ona otvorila igre u Portu. Ja nisam baš bila odmah oduševljena s tim, nije mi bilo jasno zašto, međutim onda mi je objasnila da smatra da ako ljudi dođu na barkama u svojem krugu obitelji, najboljih prijatelja, mogu poštovati mjere izolacije, ajmo reći i distance, a da ipak se može dogoditi otvaranje, pogotovo što bi i HRT prenosio, pa bi to ipak bio jedan događaj koji bi vidjeli i onda i šira publika. Naravno, malo se to sve promijenilo vremena u smislu epidemiologije, ali i dalje je fizička distanca prisutna. Ispred Svetoga Vlaha dobili bi puno manji broj ljudi nego što bi to bilo tu. A i ove godine otvaranje ima tu jednu posebnu drukčiju stvar da ne ide na pozivnice, nego je otvorena apsolutno za sve građane. Nadamo se da ćemo i za generalnu probu dobiti dozvolu od HZJZ-a za okupljanje više od 500 ljudi, tako da bi u biti generalno i otvaranje moglo pogledati više od 1500 ljudi. Prošle godine smo se svi iznenadili kada su se ona dva momka popela na zvonik i stavili bandjeru od Libertasa. Gdje ćete ove godine staviti? Evo tu na Svetoga Ivana. Igre vazda mora imati nešto staro, nešto novo. Ljudi jesu navikli na određene simbole i na tradicionalno mjesto otvaranja, ali ovo je neka luda godina, neka luda vremena i ovaj prostor pruža puno mogućnosti za umjetničke intervencije, za nekakve nove stvari, a ipak da ostanu sve oni tradicionalni simboli na koji Dubrovčani čekuju. Tako, evo, nemamo ni Orlandov stup, tako da se već godinama bandjera ne penje ni na Orlanda, ove godine će to biti na Svetom Ivanu. Najavili su uskoro da ćemo vidjeti Orlanda kroz neku novu zaštitnu mrežu, ali dobro, ovo je jako zanimljiva ideja. Recite nam ko će se svirati na otvorenju, kakav će biti program, ko će nam se doći? Tu na ovom prvom mulu nastupit će Aljoša Jurinić na klaviru, na drugom mulu bit će Hrvatski džez orkestar. Ispred Tarace gradske kavane bit će glavni glumački dio, kao i na dijelu Zidina, a Dubrovački simfonijski orkestar tu ispred Ribarnice. Nastupit će još i Dubravka Šeparović Mušević i naš dubrovački saksofonist Ivan Bonačić. I u biti je to neka glavnina umjetnika koji će nastupiti. Standardno sve počinje u 9, bit će jedan mali vatromet, ali bit će još nešto iznenađenja. Što se tiče publike i gledališta, hoće li to može biti ovdje postavljeno nekako? Tribine nećemo graditi, dakle publika će moći biti na ovom dijelu Zidina poviše Peskarije i na ovom dijelu od Ponte, od Proporele pa sve do Ribarnice, na barkama i nešto na onom dijelu Zidina tamo poviše, poviše Dominikanaca. Moramo se naravno pridržavati mjera, označit ćemo sva stajaća mjesta. Javnost ćemo na vrijeme obavijestiti kad moraju doći da bismo uspjeli ispuniti sve te mjere, jako su stroge i želimo ostati odgovorni i paziti da apsolutno ne dođe do nikakve zdravstvene ugroze. Što se tiče ostalog programa ljetnih igara, znamo da je financijska situacija takva kakva je ove godine svima, pa tako i vama. Kako će izgledati, što se sve događa, ili ako možete ovako par primjera izdvojiti? Budžet je smanjen za između oko 65%.
To je zaista puno i mi smo odmah još u četvrtom mjesecu otkazali sva strana glazbena imena, ruski balet i tako ekskluzivne i skupe programe, ajmo reći. Ovogodišnji sad program baziramo na hrvatskim umjetnicima koji imaju inozemne karijere, na našim domaćim umjetnicima, kako u glazbi, tako i u drami. Ostavili smo našu vlastitu produkciju, tako da radimo Grižulu na Gracu, radimo Zlatno libro, predstavu za djecu na jezuitima i radimo dvije manje predstave, dakle predstave manjeg formata, Maru i Katu, koje će po nekim ulicama grada kundurovati i komentirati društvena događanja i politička zbivanja, i jednu predstavu koja je imala radni naslov Dubrovnik razotkriven, a događat će se šetajuća predstava Pustjerna, Mrtvo zvono i Andrija. To je naša vlastita produkcija. Dovodimo i dva gostovanja. Dolazi nam Tko se boji Virginia Woolf sa Brijuna, u naslovnoj ulozi Rade Šerbeđija, i dolazi nam Hrvatsko narodno kazalište sa autorskim projektom Boba Jelčića Tri sestre. U glazbi 8-9 koncerata u gradu, u Kneževom dvoru, i veliko zatvaranje sa simfoničarima i sa Lanom Kos i sa Željkom Lučićem. U plesnom programu ove godine izdvajamo dva nastupa folklornog ansambla Linđo na Gracu i dolazi nam zagrebački plesni ansambl sa predstavom Gore, tako da evo zastupili smo i taj plesni dio kao i likovni dio. Otvorit ćemo dvije izložbe u Sponzi, naše Ivane Dražić Selmani i druge Viktora Deldona. Publika, dakle, sigurno će se morati držati neki razmak, dakle, i onaj broj karata koji bi se inače mogao prodati, sad će se morati smanjiti. Tako je, ove godine ulaznice su, dakle, prvo pojeftinili smo cijene, nemamo popust za Dubrovčane, jer želimo i da Hrvati imaju jeftinije cijene, tako da smo spustili automatski cijene za nekih 40-50% i izjednačili to onda za svih. Gledališta otprilike 1/3, ostanu li ovakve mjere, dakle, Gradec koji inače ima 500 stolica, oko 150, Knežev dvor 70-80, sve je to mali broj karata. 24.6. puštamo ulaznice u prodaju, tako odmah pozivam naše sugrađane za ono što ih zanima da na vrijeme kupe karte, jer stvarno je to mali broj karata koji će biti dostupan. Kako vi gledate sve skupa na ovu cijelu situaciju? Jeste li zadovoljni da ste unatoč svemu ipak nešto uspjeli, ili vam je žao što, nažalost, tako je kako je? Nažalost je tako kako je. Zadovoljni smo jer osim Salzburga svi evropski veliki festivali su otkazani. Avignon, festival u Beču, sada ne nabrajam. Tako da mi smo stvarno presretni da smo uspjeli složiti program od skoro 50 izvedbi. Bit će svaki dan možda 3-4 večeri ukupno na igrama da neće biti umjetničkog programa. Grad će ipak ovo ljeto živjeti umjetnost. U gradu smo, nema turizma, pa ćemo možda biti prisutniji u gradu nego što smo to do sad bili. Sretni smo da, ako ostane ovakva situacija, evo vidimo da se sad opet nešto malo mijenja, sretni smo evo da se i otvaranje može držati, da će biti možda atraktivnije nego što je ikad do sad bilo, da imamo i te, da pratimo situaciju, da dovodimo uvijek nekakve novosti. Evo, već par dana se šuška o tome kako će otvorenje biti tu. Jeste čuli možda neke komentare nekih ljudi, kako reagiraju Dubrovčani? Meni osobno niko nije rekao da mu se to ne sviđa, ali mi neki govore da je njima rečeno. Vjerujem da ima ljudi koji uvijek žele tradiciju, da ostane uvijek sve isto. Od kad se prva ceremonija uspostavila, istina, ispred Svetog Vlaha je bila, ali nije do sad nikad bilo korone. Dakle, ako nekad je vrijeme za promjene, mislim da je ovo jest općenito, ne samo za igre ili za kulturu, nekakav moment koji bi trebali iskoristiti u neke pozitivne svrhe, moment za nekakve promjene, hoćemo li biti pametniji, ne znam, a ja se nadam da ćemo mi ovdje uspjeti ovo što smo zamislili. I evo za kraj neka misao za sve nas koji zapravo da čekamo da se otvore igre. Pa misao je da ostanemo odgovorni, ali da guštamo i da izlazimo i da dođemo na igre i da osjetimo i kulturu i umjetnost i grad koji je sad nekako naš i koji nadam se da će lijepo živjeti ovo ljeto. Hvala vam lijepo na ovom razgovoru. Hvala vam.